Naime, mi ovdje u gradskoj upravi, ali i svi oni predlagatelji koji su ovlašteni predlagati točke dnevnog reda, kada nešto pripremimo, kada je nešto spremno za dnevni red skupštine, to se uključuje u proceduru. Za ovu sjednicu od ukupno 74 točke na dnevnom redu, gradska uprava predložila je 49 točaka, a tu sam ubrojila i one točke kojima je predlagatelj Zagrebački holding. Ostale točke imaju druge predlagatelje. To su tijela gradske skupštine, klubovi zastupnika, upravljačka tijela ustanova u vlasništvu Grada Zagreba, zapravo sve prema propisima. Nekorektno je reći da smo na ovu sjednicu gradske skupštine nakrcali sve ono što smo mogli. Preko medija nam se poručuje da se s ovom količinom točaka dnevnog reda pripremamo izgubiti izbore. No mi se zapravo pripremamo dobiti izbore. I uvjeravamo vas da će izborni pobjednik biti upravo stranka Rada i solidarnosti i da će novi gradonačelnik doći iz redova naše stranke. Stoga sam u dogovor s kolegama, koji se i danas ovdje nalaze, donijela odluku da ću dio točaka koje nisu od neke posebne, vitalne važnosti, povući sa sjednice gradske skupštine. Mi ne odustajemo, nego naprotiv, pokazujemo da smo odgovorna uprava i pred gradskom skupštinom, ali i pred našim sugrađanima, što je i daleko važnije. Vjerujte da se ništa strašno neće dogoditi u idućih dva mjeseca. Uvjeravam vas da će isti ovaj tim koji se danas nalazi pred vama, već kroz dva mjeseca iste te točke, ali i mnoge nove točke, aktualne točke također uputiti u proceduru, u novom sazivu gradske skupštine, već u lipnju ove godine. Dakle, da rezimiram, s dnevnog reda od 49 točaka koji smo mi predlagatelji, povući ću 10 točaka, odnosno 11 izvješća i odluka. Ostaje ono što je izrazito važno za funkcioniranje Grada Zagreba. Ostaju one točke koje su vezane uz europsko financiranje, uz redovno funkcioniranje Grada Zagreba i njegovih službi, pomoć građanima i poduzetnicima, određena tehnička pitanja i naravno one točke koje su vezane uz usklađenja sa zakonima. Mi se približavamo izborima i mi smo zapravo ovdje danas stali pred vas kao tehnička vlada. Ja mislim da je to pošteno, mislim da je to ispravno i uvjerena sam da će takav pristup stvarima podržati zastupnici u gradskoj skupštini. Točke koje povlačim na neki način su programskog karaktera i obvezuju novi saziv skupštine i novog gradonačelnika i njegovu upravu. Smatram da bi prema demokratskom standardu takve točke trebale doći pred zastupnike u gradskoj skupštini poslije izbora, a ne prije izbora. Svaki saziv skupštine mora imati mogućnosti i pravo utvrditi vlastite prioritete i programske dokumente i ovim svojim potezom to im želim i omogućiti. Biti se neprestano kroz medije da će biti otkaza, da će ljudi ostati bez posla, to zapravo znači ugrožavanje kvalitete usluga u Gradu Zagrebu, to je nešto što nitko u nas iz ovoga tima ne može dopustiti. U prvom stoljeću u demokratsko društvo i da se borimo argumentima, da se borimo činjenicama, a ne šakama. Nisam ja dobila nikakve prijetnje. Prijetnje su u smislu rasprave za političku odgovornost.